Slavonsko-brodsko veleučilište promoviralo je danas 10. generaciju prvostupnika preddiplomskih stručnih studija menadžmenta, proizvodnog strojarstva i bilinogojstva, te 4. generaciju stručnih specijalista ekonomije. Nama je iznimno drago da smo i ove godine mogli upriličiti svečanu promociju za naše studente koji su vrijedno i marljivo radili svih ovih godina kako na preddiplomskom, tako i na diplomskom studiju i ovaj dan posvetiti samo njima jer oni su u ovom trenutku najvažniji. Svoje diplome o uspješno završenom preddiplomskom studiju dobilo 98 prvostupnika ekonomije smjera menadžment, 51 stručni inženjer proizvodnog strojarstva i 27 prvostupnika bilinogojstva, te 34 specijalista stručnog diplomskog studija ekonomije. Veleučilište je i ove godine nagradilo najuspješnije promovente. Da im pokažemo kako nam je iznimno stalo do njih i da prepoznajemo njihov trud, jer izvrsnost je nešto što veleučilište njeguje i što kontinuirano treba njegovati kroz cijeli svoj rad i kroz nastavni proces u cjelini. Filip je s prosječnom ocjenom 4,86 najbolji student preddiplomskog studija menadžmenta u svojoj generaciji. Veleučilište je imalo jako zanimljiv program i otvorilo nekakve mogućnosti i vrlo sam zadovoljan s tim što sam sve završio. Otvorilo mi je nekakva nova vrata. Uspio sam preko Erasmusa biti par mjeseci u Londonu, što je bio nekakva odskočna daska za dalje. Teja je pak najbolja studentica stručnog diplomskog studija menadžment. Ostvarila je prosječnu ocjenu 5.0 i nagrađena je za svoju izvrsnost. Svakako ću pamtiti svoje društvo sa faksa koje su... Znači da njih nije bilo, ne bi bilo toliko ni zabavno i ne bi brzo prošlo. Profesore, da, kako su bili stvarno super prema nama, bili su prijateljski nastrojeni i uvijek su nam išli na ruku kako je to trebalo i zato sam im jako zahvalna jer da njih nije bilo, znači ne bi možda ni završili ovako dobro faks. Tomislav je stekao titulu stručnog inženjera strojarstva ostvarivši prosječnu ocjenu 3,94. Već radi u struci i, kako kaže, vjeruje u bolju budućnost. Perspektive uvijek ima i teško je dosta uz studij i radit i puno vam oduzme vremena, nemate slobodnog vremena za sebe i to je u jednu ruku i nemoguće, ali uz dobru organizaciju vremena sve u svemu je moguće. A s obzirom da radim u tvrtki Kotlovi koja je već duže vrijeme pred stečajem, ali to nije toliko ni bitno, bitno je da se treba boriti za dalje i da trebamo novih mladih kadrova koji će nas odvesti u bolje. A veleučilište u Slavonskom Brodu svakako je rasadnik stručnih mladih kadrova. Od ukupnog broja nezaposlenih u evidenciji burze rada, tek 1% su oni koji su diplomirali na nekom od studija veleučilišta. A u proteklih 10 godina diplomiralo ih je ukupno 1621. 45% studenata koji studiraju trenutno na veleučilištu dolaze izvan Brodsko-posavske županije. Tako da to značajno svjedoči o našoj prepoznatljivosti izvan lokalnih okvira. Mi ove godine čak imamo veći broj upisanih studenata, s obzirom da većina drugih učilišta ima manji broj. Ako se uzme u obzir demografska kretanja i odljev stanovništva, nas u ovom trenutku spašava, da tako kažem, činjenica da imamo skoro pa pola studenata izvan naše županije. Svečanoj promociji veleučilišta u Slavonskom Brodu nazočili su predstavnici Ministarstva znanosti i obrazovanja, čelnici visokoobrazovnih ustanova iz okruženja, ravnatelji srednjih škola, gospodarstvenici s područja Brodsko-posavske županije i dakako roditelji i prijatelji promoventa. 1, 2, 3!